Jebem. Gdje je pajser? Daj mi pajser vamo. A brate, pa gađam te, nemoguće da te nisam pogodio, jebem ti. Ina, jebote, jebote mutvak. Jebem ti sve mutvake svijeta. Pa kako je? Ove pripade, jebem ti. Musa. Pa kako? Jebem ti, majko. Pet putem sto. Pukom sto. Pet pukom sto. Sad u pičku, mate.